Dobar večer svima. Ne mogu biti zadovoljan tako. S druge strane, ne mogu biti nesretan. Dobili smo 4 gola, zašto smo ih volili. Pa i iz razloga što smo vjerojatno mi negdje pogrešili, iz razloga što je Zagreb bio dobar. Imali smo to vodstvo. Određen kredicija mogu reći čak i kontrolu. Nešto nam je falilo, Zagreb je iskoristio. Međutim, kada se skupa saberem i analiziram, znajući da Zagreb sigurno nije ekipa, niti klub, niti trener, nisu ti koji zaslužuju tu poziciju na prvenstvenoj ljestvici, ja se veo baš ovoga da će baš poraditi danas. To se desilo, ok, svojim igračima sigurno neću zamjeriti ništa. Ti su moji ljudi cijelu godinu dobri, jer neki već 3 godine u KNK Karlovcu i takvi su bili danas. Samo Zagreb bio bolji. Čestitam Zagrebu na pobjedu. Želim puno sreće, a ja ću sigurno imati razloga za analizu sutra. Iza se pripremiti se zajedno sa svojim dečkima za vrlo, vrlo važnu utakmicu sa Cibalijom. I ono što ću ovoga momenta reći je, nemojte misliti da smo odustali od Kupa UEFA. Već subotu ćete vidjeti da smo se vratili na pravi kolosijek. Ja sam to sigurno samo još moram nekako mobilizirati moje igrače. I to je to. Momčad, jer ta kiša danas koja je natopila teren sigurno nije pomogla, ali evo, uz teške uvjete dogodilo se puno trke, dogodilo se puno htjenja, želje, gledatelji su mogli vidjeti puno golova. Ja mogu biti presretan jer, ko što je Igor moj rekao, konačno nam se otvorilo. Konačno smo počeli zabijati. Naravno, tu uvijek leži ključ uspjeha svake momčadi. Mi smo do sad stvarali prigode, ali ih nismo uspjevali realizirati. Danas nam se to dogodilo prvenstveno zahvaljujući jednom spretnom i lukavom Ljubojeviću. Mogu vam reći da se nisam jedne utakmice do sad pribojavao iz ciklusa ovih velikih utakmica kao ove danas. Jer sve ove ekipe do sad koje sam analizirao, s kojima smo igrali iz vrha tablice, imaju rupe, imaju nedostatke. Kod Karlovca, gledajući sve ove njihove utakmice na video zapisima, nisam te rupe uspjevao naći. Naravno, išlo nam je u prilog što im nije igralo dosta standardnih igrača, rekao bih ključnih igrača, jer taj Erneić je ipak srce njihove momčadi. Ali i mi smo jednako tako bili hendikepirani sa izostancima. Igore, nikad nismo imali dvije ovakve rupe, 4 minute, 4 gola smo primili. Možda nešto sebi zamjeraš tu ili... I možda još jedno pitanje, jesmo možda trebali zatvoriti bok sa Bonozom prije ove ljeve, gdje je curilo sa matematikom? Karolac nikada nije imao prvoligaš na ovoj godini dok nisam ja došao. Karolac igra cijelu sezonu dobro. Karolac je danas igrao dobro, ali da se vidi da sam tako bio utakmicu. Ja bi, ako smijem reći da pojedinca jedno, ja bi spominuo Karabatića. Karabatić je danas ukriva za 3 gola. Međutim, isto tako stoji jedna činjenica da Karabatić cijelu sezonu igra fenomenalno. Da se podesi i šta da sad radim. Ja sigurno nisam sretan na toga. Međutim, opet ponavljam, sa druge strane su bili isto igrači koji nešto vrijede, koji su znali to, tak, dvije šanse, dva gola, tako. Dakle, mi smo znali da će to jednom doći. Ja sam osobno znao, pa i ti, Dario, znaš dobro da nekada pričam o tom nogometu i da htio sam da mi dođe još ovu sezonu, da dođe možda, međutim, dođe 4 gola čim dobiješ, neko ih je tako, neko je kriv za to. Ali ja bi ipak i rekao, gledajte, drugi centar što tog Grinaca, skok Ljubojevića, čujte. To su hrvatsko nogometari. Ako mogu braniti svoji igrači na taj način. Ovi na svoje što predviđu jedno već jedna 60 utakmica, jedno 6 mjeseci da će Zagreb napokon nekoga pobijediti, a Karlovac napokon izgubi, pa evo, nek se radi, evo, ako bi samo mogao to reći.
tu pobjedu, tu taj poraz Karlovca posvećujem njima. Hvala lijepo. Igore, svako dobro čao. Ne sviđu, paži. Bog. Doviđenja svima.